Samo jedna kašika i bit ćete prekriveni jagodama. Dragi poštovani, sipajte pod svaki grm. Ovo je najjače organsko gnojivo za jagode koje će vam ikada trebati. Jagode ćete brati na kante. Lajkujte ovaj video kako bi ga vidjeli i drugi kojima je potreban. A kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal i pritisnite zvonce, potpuno je besplatno. Za uzgoj i prihranu jagoda potrebno nam je bijeli luk. Bijeli luk pomaže u jačanju korijena paradajza. 5 čena bijelog luka preliti sa 1 litrom vrele vode, pa ostaviti da odstoji 20 minuta na toplom mjestu. Nakon toga dodajte kašičicu ovog rastvora u litar vode i zalijte korijenje jagoda. Dragi poštovani, ako vam je ovaj video bio od koristi, podijelite ga sa prijateljima na društvenim mrežama i pogledajte još videa na našem kanalu. Vidimo se tamo.